Hej ljudi, pozdrav, vrijeme je da pričamo o Minecraftu. Minecraft je nastao iz jedne jednostavne ideje. Napraviti igru u kojoj igrač može istraživati, graditi i preživljavati bez da ga itko išta pita. Bez ciljeva, bez misija i bez pritiska. Samo kockice i mašta. Iza svega stoji Markus Persson, poznatiji kao Noć, švedski developer koji je 2009. godine u slobodno vrijeme krenuo raditi igru inspiriranu tada nepoznatim naslovom zvanim Infiniminer. Tako da prije nego što je Minecraft postao Minecraft, postojala je mala eksperimentalna igra koju je 2009. napravio Zectronics, studio poznat po kompleksnim logičkim igrama. Infiniminer je bio timska rudarska igra u kojoj si kopao blokove u potrazi za resursima, iako je cilj bio više natjecateljski nego kreativni. No ono što je bilo zanimljivo je da je igra imala proceduralno generirane svijetove, sustav blokova i vizualni stil koji je kasnije nevjerojatno sličio na rane verzije Minecrafta. Noć je otvoreno priznao da ga je Infiniminer inspirirao, no nije bilo krađe koda, ali ideja, svijet od kockica koji se može kopati i istraživati, očito je došla iz toga. Zach Bart, autor Infiniminera, nije bio ljut. Čak je rekao da mu je drago što je ideja živjela dalje jer sam nije planirao razvijati igru. Ipak, zanimljivo je kako je jedna mala indie igra postala iskra koja je zapalila najprodavaniju igru svih vremena. Samo što to nitko tada nije mogao znati. U to vrijeme Noć nije imao veliki tim, ni budžet, ni marketing. Imao je ideju da napravi svijet koji živi kroz igrača. Prva verzija Minecrafta recimo da nije baš izgledala kao ova danas. Nisi imao ni zvuk, ni animacije, ni cilj. Ali čim je objavljena, nešto je kliknulo. Ljudi su prepoznali potencijal. Bilo je to kao da imaš digitalnu verziju Legića, ali ne tako skupu i bez uputa. Krenulo je sa eksperimentiranjem, gradnjom, dijeljenjem snimki, a zajednica je rasla i rasla iz dana u dan. Minecraft je vrlo brzo postao viralna pojava i to zato što su ga gurali igrači i zajednica, a ne neki veliki izdavač. Igra je već do 2011. postala ogromna. Bila je još u beti, ali je svejedno prodavala stotine tisuća primjeraka mjesečno. Noć je osnovao svoju vlastitu tvrtku, Mojang, kako bi mogao razvijati igru sa sve većim timom. Tada je Minecraft dobio prve velike značajke koje danas smatramo ključnima. Nether, Redstone, enchantmente i Ender Dragon bossa. Paralelno s tim počela je zlatna era Minecraft YouTube-a. Serijali poput Survival Let's Play, Skyblock ili Hunger Games i kreativne animacije postale su hit među milionima klinaca. Do 2014. Minecraft je već bio toliko velik da je postao dio pop kulture. Likovi iz igre pojavljivali su se na majicama, u knjižarama, pa čak i u školskim programima. Popularnost je rasla iz dana u dan i sjećam se toga kao da je bilo jučer, a sjećam se da mi nije bila jasna ta popularnost, zato što sam sudio knjigu po koricama. Vidio sam nekakve muljave kockice i jednostavno nisam shvaćao primamljivost. I to je razlog zašto ja nisam milijarder, a Noć je. I onda je stigao trenutak koji nitko nije očekivao. Microsoft je 2014. godine kupio Minecraft za $2,5 milijarde. Da, milijarde. Markus Persson, lik koji je krenuo raditi igru sam, zaradio je više nego što većina developera može uopće sanjati. I nakon toga je jednostavno nestao. Lik je potpuno nestao. Doslovno je prodao igru i povukao se iz industrije. Neki su mu zamjerili, neki su ga razumjeli, ali to više nije bila njegova priča. Minecraft je postao nešto veće. Od tada je Minecraft prošao kroz ogroman rast, tehnički, kreativno i društveno. Microsoft je igrao na sigurno. Nisu napravili velike promjene odmah, ali su otvorili vrata konzolama, mobilnim verzijama i edukativnim izdanjima igre. Što god je mogao biti Minecraft, to je Minecraft i postao. Sandbox, avantura, edukacija, pa čak i društvena mreža u obliku servera. A znamo da smo dobili i film. O tome bi se dao diskutirati naravno, ali ovo nije video o tome. Jedan od ključnih razloga zašto je Minecraft eksplodirao nije sama igra, nego YouTube. Minecraft i YouTube su rasli ruku pod ruku. Ogroman broj kreatora, od kojih su neki danas legende platforme, počeli su upravo sa ovom igrom. Captain Sparkle, Siocast i naravno PewDiePie. Svi su oni dio te zlatne Minecraft ere. PewDiePie se posebno istaknuo kada je 2019. godine nakon izbivanja pokrenuo svoju Minecraft seriju i uspio ponovo zapaliti ogroman val interesa za igru. I to kod potpuno nove generacije gledatelja. Nevjerojatno. Minecraft nije samo preživio, on se prilagodio, on se prilagođavao stalno i to svima, i djeci i odraslima. Neki ga igraju da bi se zabavili, neki da bi se smirili nakon napornog dana. U nekim školama se čak koristi kao alat za učenje. Kroz igru se uče logika, prostorna orijentacija, pa čak i programiranje. Djeca grade gradove, simuliraju povijesne događaje ili uče kako funkcioniraju električni krugovi kroz redstone mehanizme. A sve to dok se igraju. O tome sam već pričao u ovome videu, ali ovo je samo pokazatelj koliko video igre mogu imati dobar utjecaj i mislim da se premalo priča o tome. Postoje čak istraživanja koja povezuju igranje Minecrafta sa razvojem kreativnosti, socijalnih vještina i rješavanja problema. Igra te uči kako da razmišljaš, planiraš
treniraš, testiraš. Za razliku od većine igara koje ti govore što da radiš, Minecraft ti praktički samo kaže, evo izvoli, radi šta god ti padne na pamet. Nema granice osim tvoje mašte i upravo je to ono što privlači većinski mlađu populaciju. Pa ako postoje roditelji koji su toliko lijeni da samo daju klincima telefon u ruke, onda je moja preporuka da instaliraju Minecraft pa nek se dijete zabavi sa tim. Ali, znaš kao i sve, tako i Minecraft ima svoju tamnu stranu. Zbog njegove popularnosti kod djece postoje i magnet za razne probleme, od online predatora na javnim serverima do ovisnosti o igri kod mlađih korisnika. Nisu rijetke situacije gdje roditelji prijavljuju da djeca ne mogu prestati igrati, da su pod stresom zbog gubitka i tema u igri ili da su izloženi toksičnom ponašanju drugih igrača. Ali, kao i kod svake tehnologije, ključ je u balansu. Minecraft može biti čudesan alat, ali mora se znati kada i kako ga koristiti. I zapravo, kad malo bolje razmisliš, roditelji su ti koji imaju moć. Ko bi rekao? Također, Minecraft je danas toliko razgranat da ljudi ponekad ni ne znaju da igraju istu igru. Igra stvarno nudi raznovrsnost. Neko istražuje moderni svijet sa Pokemonima, neko gradi, repliku srednjovjekovnog Londona, a netko je kreirao cijeli Hyrule iz Breath of the Wilda i ja mislim da je to nevjerojatno. Stvoriti takav svijet u kojem doslovno sve prepoznaješ, svaki dio iz Hyrula je hvale vrijedno. Ima još jedan važan detalj. Minecraft nikada nije zapeo u prošlosti. Igra se stalno nadograđuje. Mojang, koji je sada pod Microsoftom, nije pokušao ponovno izmisliti igru, ali su polako dodavali nove biome, strukture, mobove, čak i narativne elemente. Svaka nova verzija ima nešto novo, nešto što te pozove da se vratiš. I što više vrijeme prolazi, to Minecraft ima sve više nostalgije za starije igrače i više čarolije za mlađe. Oni koji su ga igrali kao djeca, danas se vraćaju iz znatiželje. Neki sad igraju sa svojom djecom, neki ga igraju samo da se prisjete kako je to bilo kad su prvi put napravili svoju kućicu od zemlje. A nije da igra nešto prestarano. Svejedno nudi taj osjećaj nečega što je bilo prije, makar postoji danas. Ta nostalgija je moćna stvar i Minecraft je jedan od rijetkih gaming fenomena koji povezuje generacije. Na kraju, Minecraft je preživio sve što je industrija igara pokušala. Live service modele, battle passove, hiperrealističnu grafiku, remastere i rebootove. I dalje je tu, i dalje je kockast, i dalje daje igračima ono što su htjeli. Slobodu. Minecraft nikada nije bio najbolja igra na svijetu po grafici ili kompleksnosti, ali možda je upravo to razlog zašto još uvijek traje. Nije se trudio da bude bolji od drugih, iako je bio pokretač određenog žanra koji su tada svi počeli pratiti kako to inače ide. Ovo je igra koju sam osobno igrao nekih 3-4 sata u životu, ali sada kad više nisam nabrijani mladi gamer koji ne poštuje stil, nego ga cijeni, sad vidim veličinu ove igre. Ne morate nešto igrati da znate da je kvalitetno. Isto tako, nije svaka igra napravljena za svakoga. To znam zato što vidim svojim očima da je Elden Ring kvalitetna igra i ako nije za mene, te ju nikada nisam igrao. Naravno, to ne znači da neću, a isto se može reći i za Minecraft. Postoje stvari koje su posebne u filmskoj, glazbenoj i gaming industriji. Ova igra zasigurno tu pripada, ako ništa drugo, onda zato što je uvijek tu i daje ti mogućnost da uvijek nanovo stvaraš. To je nekako moje mišljenje, a moje pitanje je jeste li igrali Minecraft ili ga možda igrate još uvijek ili ga možda igraju vaša djeca? Jeste li možda jedan od onih hejtera koji ne razumije vječiti hype? Ajmo malo popričati o tome u komentarima. Hvala na gledanju ljudi. Vidimo se.